Danas je utorak, 19. kolovoza. Danas imam drugu destinaciju, to je Sveti Mihovil. Sada krećem od svoje boravišne adrese na drugu stranu, potražiti put do gore. Sad prolazim kroz samo mjesto Poljanu. Sad se moram izvući gore do glavne ceste. Prolazim kroz ove male uske uličice, mada je ovih starih dijelova ostalo vrlo malo. Da spomenem, krenuo sam jutro su 8:30, nalazim se na otoku Ugljanu, iznad mjesta Poljana i krećem se na brdo Sveti Mihovil. To je jedan stari kaštel gore, nekih 250 metara visine. Krećem se prema preku, još nisam vidio ništa što bi moglo ličiti na stazu. Tu sam sad kod mjesta Goričina, iznad preka, još nisam našao ništa. Idem dalje, već sam prešao par sto metara od Poljane. Tu na samom zavoju, gdje sam ugledao preko ceste, je nekakav putić. Pa idem to malo istražiti jer nema nikakve oznake, markacije, ništa. Da je to pješačka staza ili nešto drugo. Kako sam ušao od ceste, sad se stalno krećem ovom uskom stazom između suhozida. Oznake nema nikakve, tako da moram malo istraživati da vidim do kuda ću doći. Još uvijek pratim ovu koziju stazu između ovih suhozida. Evo sad sam se izvukao malo iz grmlja, pa se vidi Zadar preko. Evo, nakon malo provlačenja kroz ovo grmlje, došao sam na jedan bijeli široki put. Pa valjda ćemo s njim negdje doći. Nakon nekih 50 metara, evo mi nagrade za moj trud. Ukazao se moj cilj tu gore. Evo tu sa moje desne strane, malo prema sjeveru, vidi se Šćah na kome sam jučer bio. Evo tu na ovom bijelom putu imamo jednu zanimljivost, jedan kažun, to sam sad prvi put vidio negdje na otoku, ovaj kamen, ko zna kad je to rađeno. Ovo tu je sad prva oznaka na koju sam ja naišao. Evo, Sveti Mihovil sa kaštelom je tu ispred mene. Međutim, ovo mi je raskršće ovdje. Znači, ne idem ovom cestom pravo jer bi došao u Usutu Miščicu. Odavde do Mihovila imam 50 minuta. Ja sam došao sad ovim bijelim putem i nastavljam ovamo lijevo. Sada sam sa bijeloga puta izašao na asfaltirani put, pa se nadam da više nema skretanja do gore. Ove skretnice sam označio sa nekoliko većih kamenova, tako da ne zalutam. Jer apsolutno nikakvih oznaka nema osim one tabele dolje. Evo, kaštel mi je sve bliže. Ako zanemarim ono pola sata lutanja i traženja staze i prilaza, krećem se nekih sat vremena. Pa ću sad vidjeti koliko mi odavde treba još do gore. Evo još malo pa sam na samome kaštelu. Mogu reći da i danas prilično prži, mada su popodne najavili jugo, pa sam odlučio iskoristiti
ovaj lijepi dan za obaviti još ovaj džir. Evo tu prije samoga vrha našao sam ove oznake za preko i bijeli put koji skreće dolje. Znači ovim putem do preka sati 20, a s ovim kojim sam ja došao 1 sat. Sada do utvrde slijedi jedan kameniti put. Tu sa strane ispod utvrde vidimo jedan veliki križ. Koliko vidim po ovoj lijevoj strani se može doći autom, ali ja sam išao po desnoj i malo više planinarskoj. Evo nas unutar kaštela. To je jedan ogroman repetitor ovdje. Sada se nalazim na samim zidinama unutar kaštela. Evo, i ovdje se pruža lijep vidik kao i jučer sa Šćaha. Ovdje ne treba puno riječi. Ova strana gleda prema preku. Evo, uza samu zidinu se vidi dolje otok Ošljak. Tu dolje se vidi cesta koja vodi vjerovatno dole u valu Žejine. Ispod same gradine dolje. Tu gore ostalo još nešto kao neka prostorija ili kućica, ne znam šta je to bilo. I evo malo zidova. Evo iz ove prostorije, kroz prozor, točno se vidi vrh Šćaha na kome sam bio jučer. To je taj unutrašnji dio utvrde. Možda je to bila osmatračnica jer stvarno ima lijepi pogled. Ovo je najviši dio ovdje. Sa otvorima na svim stranama. Evo još jedan pogled iz osmatračnice. Danas spomenem ukupni vremenski termin. U jednom pravcu mi je trebalo oko sat i pol. Ne znam da li sam spomenuo, do ovdje mi je trebalo od Poljane jednih sat i pol vremena. Evo sad gledam prema južnom dijelu otoka. Sa vanjske strane, tu se vidi jedno veliko ribogojilište. Na ovom dijelu zida vidimo ovaj staro zvono koje je ostalo sačuvano tu. Sad sam na ovom dijelu zidina koji gleda prema Zadru i mjestima dolje i Velebitu. Evo tu dolje vidimo mjesto Poljanu iz kojeg sam krenuo i nazire se ovaj bijeli put kojim sam došao na glavnu cestu.
Evo, polako napuštam ovaj kaštel. Ovdje sam upoznao jednog ljubaznog gospodina Brižić Damira, koji je zaposlenik u ovom centru. Eto, dragi moji planinari, možete uvijek popričati sa ovim ljubaznim gospodinom ovdje, kao što sam ja. Do 15.9. Lijepi pozdrav, današnji izlet je završen. Evo, sada se vraćam ovim istim kamenitim putem kojim sam došao i moram doći na glavnu cestu. Evo, moram dati ispravak. Ova cesta, što sam mislio da vodi za ovalu Žejine, ipak to nije, nego ona vodi gore skroz do kaštela. Evo kaštel sa ove druge strane prema Ižu. Evo tu negdje na pola ovog gornjeg puta koji vodi na kaštel, naišao sam na planinarsku markaciju tu, koja vodi dolje, vjerojatno do ove vale Žejine. Ali to ovaj put neću ispitivati. Ovo je prekrasno, cijeli ovaj morski prolaz, to jest arhipelag, je pun jedrilica. Sada sam s ove druge strane kaštela i bočno od Šćaha. To je ovaj dalji vrh što se vidi tu. Još jedan pogled prema južnome dijelu, pa idemo nazad u Poljanu. Ostavljam Sveti Mihovili za sebe. On izgleda ovako blizu, međutim cesta je gore u serpentinama, tako da se taj put ipak oduži. Sada sam već 15 minuta u povratku. Vidjet ćemo koliko će mi trebati do Poljane. Sada sa asfalta idem na bijeli put. Tu mi je raskriže i onda sam morao na nekoliko mjesta označiti ovako sa kamenim ovim kupčićima, da znam da ne bi zaluto, jer oznaka i markacija nema nikakvih. Evo, tu opet imam raskrižje i opet će mi pomoć te moje male kamene markacije. Ja moram ići lijevo. Opet sam našao ono raskrižje koje je jedino značeno ovako uredno. Znači, ja se vraćam po ovom putu od kud sam i došao, prema Poljani. Evo, bijeli put ovdje završava, to je lijepi rukavac, i sad idemo kroz ovaj gustiš dolje po ovoj kozijoj stazi kojoj sam i došao. Evo, dolje se vidi mjesto. I izaću na glavnu cestu kuda sam i ušao. Evo, dragi moji planinari, tu sam vam postavio kamenu oznaku kao pravac puta. To je odmah iza desno tu ovaj kozi put. Kao što sam rekao, dolje se vidi mjesto. Evo ovo dolje desno što se vidi ovih par kuća. To je Goričina. A ovamo je Poljana. Evo, na glavnoj sam cesti, točno tu preko puta mene je ova kozija staza kojom sam otišao i vratio se. Radi orijentacije planinarima, evo tu sa moje desne strane se vidi žuta tabla, piše Ugljan Poljana sa znakom puta. Tako, ko misli da se ovuda penje, neka zna da nema nikakve oznake. Stigao sam sretno u mjesto Poljanu, trebalo mi je sat vremena od kaštela,
do ovdje, pa ćemo ovaj moj današnji izlet s ovim završiti. Ako vrijeme posluži, iduća destinacija je otok Pašman, Veliki Bokulj. Primite lijepe pozdrave od vašeg snimatelja Draga. Na idućem vrhu.